krenula je i ova štafetna utrka, da vidimo tamo sada ko se tu najbolje snašao, ko tu najbolje mijenja. Različito je to poprilično. A vidjet ćemo sada ono u završnici, to je uvijek oni zanimljivi, uzbudljivi posljednjih 100 metara, da vidimo sada tamo, čini se da je bilo nekih problema, da li je neko izmijenio izvan, ali Agram ovdje vodi sa Vitom Kovačićem, Slavonija na drugom mjestu i Dinamo je na trećem, Dinamo je sada se probio na drugo mjesto, tamo kao da je bilo nekih problema, ali Agram je pobjedio sa 43-95, to je znači...